Ćao svima, u današnjem videu ću vam da pokažem novog zvjerića kojeg smo mi kupili. Prošli put smo kupili ježa i vučicu, a u današnjem videu smo kupili sovu. Vidite kako je slatka. Idem je otpakovati da im koliko je baš mekana. Evo Bože, kako slatka. Vidite je Bože. Te bedlokice. Vidite kako je ona samo šljatka. Vidite, a vidite mog zelica. Mislim, ovo došlo moje, sam pogledajte. Nema ga mlepa snimiti. I ne znam zašto staviti štijetu od moje, gdje veze, ali dobro. Ne veze. Ste kako izgleda, Bože dragi. I to bi bilo to za ovaj video sad. Znači, skupljamo još zvjeriće, imamo tek 3 sličice, skupljamo za jednog robija, za jednog novog i kad skupimo snimat ćemo vam. Ćao!